Luke, on bi ga sazvao već prekosutra. Nema Luke. I neće ga sazvati dok on nije uvjeren da nema Luke. Odnosno da ima Luke. A mi ćemo biti spremni na to u bilo kojem trenutku da imamo dovoljno ruku, da spriječimo gubitnike, da glume pobjednike. To je moja politička poruka svima. Ja ih pozivam da prihvate rezultate izbora pri izlaznosti od 62,5%. To je velika demokratska legitimacija. Mogu se oni žaliti sami sebi što im nije drago ko je pobjedio. Narod je tako htio. Narod, imali su kampanju u kojoj je njihov nekandidat, kvazi kandidat, kršitelj Ustava, čovjek koji je dobio jasno upozorenje, koji je došao pred vaše mikrofone i rekao da ovaj ga je najavio, to sam gledao jučer prije Jasenovca prvi put, nisam imao vremena do sada, ovaj ga je najavio kao nekoga koji će biti kandidat SDP-a u prvoj izbornoj jedinici. Tako ga je ovaj gubitnik Grbi najavio. I ovaj kaže, izlazim iz zone komfora, u što? Da je on bio frajer. I rekao, evo sutra dajem ostavku, idem se takmičiti s tobom, idem ovo dva u prvu izbornu jedinicu, pa ko je bolje nek pobjedi. Ja bi više volio to nego išta. Priuštili bi hrvatskom narodu, vama koji pratite politiku, jednu super utakmicu. Šta smo ovako imali? Imali smo ovoga gubitnika Grbina, kojeg ja ne znam što vi čekaju u SDP-u da ga otpreme u povijest. Ne može biti predsjednik stranke koji glumiš 4 godine da će biti kandidat za premijera, pa kažeš dan prije početka utakmice, joj, sorry, neću. To je smijurija. Znači, nemojmo dopuštati da nešto što je smijurija, da se ljudi koji politiku promatraju, komentatori, analitičari, novinari, pravni stručnjaci, politolozi, da se prave da je to okej. U ovim izborima ništa nije bilo okej. Kršitelj Ustava, predsjednik Republike, on bi morao dati ostavku sad, prvo zato što je teško izgubio na izborima u kojem je bio kvazi kandidat, što je flagrantno kršio Ustav mjesec dana, što je došao kao službujući predsjednik Republike na preskonferenciju u glavni odbor SDP-a. To se ne radi. To je toliko veliko kršenje Ustava, ali smo se mi u ovom ozračju medijskom, izrazito navijačkom, u političkom prostoru prepunom govora mržnje, privikli da je to normalno. Ja sad poručujem svima, ljudi, to nije normalno. Nemojte nam snižavati standarde političke kulture, vrijeđati zdrav razum. Ovo što se dogodilo bilo vrijeđanje zdravog razuma, temeljnih načela pravnog poretka u kojem živimo. To neće proći. Ja ću sad iz inata, iz dišpeta, formirati 76. Iz dišpeta.